osnovno je načelo slobodnog tržišta, pa tako i kada je prehrana u pitanju. Ipak brzina kupnje i veliki izbor kupce često dovode u zabunu. Umjesto jednog proizvoda kući donesu njegovog blizanca, slične ili iste ambalaže. Ljutnja je opravdana, no zamislite koliko je tek ljuta kompanija koja zbog takve zablude kupca ostvaruje sve manju zaradu. Upravo ovakav scenarij sukobio je dva jaka tržišna igrača, Podravku i Atlantic grupu. Podravka je definitivno pokušala sa kopiranjem vizualnog identiteta naše 15-gramske cedevite dovesti u zabludu potrošača, iskorištavajući ugled koji cedevita ima na tržištu. Naime, Podravka je prije 4 mjeseca na tržište lansirala Lerovitu, napitak sličan cedeviti. Ista slova, izraz 9 vitamina, iste nijanse boja i korištenje dijelova zaštićenog žiga, ističe Vranković, očit su dokaz da Lerovita želi pridobiti kupce cedevite, ali igra nepošteno. Granica da vi iskoristite nečiji ugled, nije to koliko ste vi nekome sad pritom oteli potrošača. Granica je potrošač, da li on doveden u zabludu. A kada je kupac u zabludi, osnova za tužbu ima. Zabluda je subjektivan pojam koji je teško dokazati, ali to nije nemoguće. Što je žig ima veću reputaciju, dakle što on više razlikovni, što ga javnost bolje doživljava, kao što recimo kod Coca-Cola, to on ima veću snagu. Cedevita je snažan brend. Jedan Hrvat u prosjeku popije 12 litara cedevite godišnje. Za usporedbu prosjek Coca-Cole iznosi 14 litara po osobi. Pa kako je onda moguće da bi se na plagijat i riskiranje tužbe odlučila Podravka, koja i sama dobro zna što su paraziti? Neke strane tvrtke upravo su plagiranjem Vegete izgradile svoje poslovno carstvo. Priču o Leroviti ne žele komentirati, kao ni mogućnost tužbe. A hoće li do tužbe zaista i doći? Mi smo pokušali u jednom prijateljskom razgovoru sa kolegama u Podravci uvjeriti ih da to nije pravilan i poslovan način ponašanja među dva ugledna poslovna partnera na hrvatskom tržištu. Međutim, oni su se oglušili na taj naš zahtjev i vjerojatno ćemo zaštitu našeg proizvoda tražiti na sudu i pri sudu časti Hrvatske gospodarske komore. Ipak presuda u slučaju krađe identiteta nije nimalo jednostavna i razlikuje se od slučaja do slučaja. Ponekad je sporan naziv, drugi put boja, a treći put veličina slova na ambalaži. Iako je presuda u slučajevima intelektualnog vlasništva neizvjesna, u Atlantic grupi sigurni su da je pravda na njihovoj strani, jer su ih već mnogi pokušali kopirati, a takve su i tužili. Pa jesmo, mi smo to činili na području Srbije, na području Bosne i Hercegovine, u Sloveniji, i mogu reći vrlo uspješno, jer kada se kopira proizvod, onda tržišni organi, odnosno organi gospodarske inspekcije vrlo brzo djeluju. Najapsurdniji slučaj svakako je ovaj iz Srbije. Dajemo vam par sekundi priliku da pokušate uočiti razliku između ova dva proizvoda. Ovaj proizvod iz Srbiji već je zabranjen, tako da tu faktički nemamo nekakav spor ili tržišna inspekcija odmah vidi zapravo da je riječ o velikoj kopiji. A kada su cedevita i Lerovita u pitanju, koliko su slične, prosudite sami. Jedno je sigurno, što više razlika uočite, manja je opasnost da ćete platiti ono što niste namjeravali kupiti.